zajedničku pres konferenciju sindikata metalaca Hrvatske, industrijskog sindikata, Saveza samostalnog sindikata Hrvatske i u ovom slučaju također uprave tvrtke Đuro Đaković TEF, na kojoj ćemo govoriti o trenutnoj situaciji u kojoj se nalazi tvrtka i sudbini više od 1000 radnih mjesta, od kojih su naravno mnogi naši članovi, zbog toga nam je ta tema izuzetno važna. Za početak ću dati riječ Mladenu Novoselu, predsjedniku Saveza samostalnog sindikata Hrvatske. Hvala lijepa, evo, dobar dan, poštovanje svima. Prije svega želio bih naglasiti da smo u potpunosti svjesni složenosti situacije koja je nastala i kod nas ratom u Ukrajini. Apsolutno, Savez samostalnih sindikata Hrvatske je osudio agresiju na Ukrajinu. Zajedno sa našom Europskom federacijom sindikata obratili smo se ukrajinskim sindikatima sa maksimalnom podrškom, sudjelujemo zajedno i prikupljanju humanitarne pomoći, uplatit ćemo određena sredstva, no međutim ono što je nažalost činjenica da i taj rat ne samo da je doveo u probleme mnoge naše tvrtke zbog porasta energenata, posebice plina, velika tvrtka Petrokemija jučer je obustavila proizvodnju i narednih dva mjeseca proizvodnja neće ići u Petrokemiji. Što će biti dalje? Dakle, upitno je tamo na 1000 i više radnih mjesta. Danas smo ovdje zbog tvrtke TEP Đura Đaković, koja definitivno u sve druge objektivne okolnosti koje su nastale, znači temeljem ovog stanja, doista ima jednu apsurdnu situaciju da ima tržište, da tržište je Europska unija, da ima posla, ali jednostavno uvažavajući i opravdavajući ove sankcije koje su uvedene Rusiji, molimo Vladu Republike Hrvatske da doista hitno intervenira, znamo da su oni upoznati sa problemom, znamo da pokušavaju, ali i ova naša današnja presica i ovaj apel danas prema Vladi ide u pravcu da ne ostane samo na dobroj volji i da ne ostane samo na pokušaju, nego da Vlada hitno donese odluku da se tvrtka Đuro Đaković TEP izuzme iz, ajmo reći, ovog sad oblika sankcija, da se joj dozvoli nesmetano djelovanje, nesmetana proizvodnja i naravno ono što je najvažnije da se sačuvaju 1000 i više radnih mjesta u Slavonskom Brodu, odnosno Slavoniji. Hvala. Upravo tako, mogu reći da ovo je prva konferencija gdje mi od Vlade u stvari ne tražimo novac za neku firmu i pomoć, nego da imamo ući se rad. Jer definitivno, tvrtka radi na području Europske unije sa sredstvima, materijalima Europske unije, jedino što je Rusgazda, koji tako i tako ne može doći do sredstava bez uprave. I to je stvarno suluda situacija, je, Vlada je upoznata, ali imamo osjećaj da se to presporo rješava. Nalog naše Narodne banke je da se blokiraju drugim bankama, da se svi računi blokiraju. Znači, tvrtka ima novce, radnici imaju radna mjesta, relativno dobro plaćen posao, a može se desiti da završe na burzi. To jednostavno ne smijemo dopustiti. Ima vjerojatno još takvih firmi, ne u tom broju, a da napomenem da je Đuro Đaković TEP najveća firma u Brodsko-posavskoj županiji. Reći da je tvrtka Đuro Đaković po prihodima prvo na prvom mjestu u Brodsko-posavskoj županiji. Znači, 505 miliona su prihodi tvrtke i ona vodi na listi 10 najvažnijih tvrtki u županiji. Prema tome, samo ta priča vam govori koliko je to odmjena situacija. Druga stvar, što nam je isto bitno u sindikatu, u toj tvrtci radi 872 radnika i plus 200 radnika kooperanata, 1100 radnika. Po broju zaposlenih, ta tvrtka je druga po veličini. Znači, radi se o vrlo ozbiljnoj tvrtci. Mi jednostavno ne možemo prihvatiti tvrtki gdje imamo uređena socijalna prava, gdje imamo kolektivni ugovor, gdje se sva prava prema radnicima poštivaju, gdje imamo korektnu suradnju sa poslodavcem kao partnerom, da se dogodi, da se firma ugasi, ne daj Bože, to morate odmah povećati za 3-4 tisuće ljudi u Slavonskom Brodu koji će biti socijalni slučajevi, koji će biti na zavod za zapošljavanje, a neki od njih će sigurno otići negdje tražiti dalje posao i to je tragedija ako se dogodi. Situacija, mi smo u stalnom kontaktu sa Vladom Republike Hrvatske, odnosno sa, isključivo sa Ministarstvom financija, to ministrom Marićem, i oni, jučer sam se čuo popodne, aktivno rade na ovom rješenju i ja očekujem da bi
čak tijekom dana imali neko rješenje o odmrzavanju naših sredstava i odblokiranju i deblokiranju rada tvrtke.